film Olegradu, drugi videofilm o malom gradiću, mjestu, naselju, kako li ga tko već zove, na desnoj obali Drave, nedaleko sutoka Mure, u sjevernoj Hrvatskoj. U Olegrad ulazimo s međimurske strane od Čerepane. Doći ćemo do mjesta gdje je nekoć bila granica, državna granica između Hrvatske i Mađarske. To je bilo na ovom mostu. A odmah iza toga predio Mali Pažut. Legrad. Legrađani su već podosta dugo promijenili imena ulica koja su imala ideološko obilježje. Ovo je predio Židovaroš, ulica kralja Tomislava. Ulica kralja Tomislava je za nama, a ovo je ulica Petefi Šandora. Predio je to u kojem je evangelistička crkva, ovdje i žive vjernici, evangelisti. Ulazimo u novu ulicu. Zašto? Vidite. Inače, još uvijek ulica Petefi Šandora. Legradsko tromeđe. Trg Svetog Trojstva. Donedavno bio je to Trg Bratstva i Jedinstva. Sada Trg Svetog Trojstva. Thank you.
ulica Velikog Podravskog i hrvatskog pjesnika Mihovila Pavlika Miškine. Trg Svetog Trojstva ili, kako ga u Legradu zovu, pijac. Zapravo, evo nas i kod Farofa, kod župnog dvora. Ulica Ive Lole Ribara. Mali parkić, cintor, zelenila u Legradu koliko želite. Eto, opet nas u ulici Mihovila Pavlika Miškine. Prema centru, trafostanica, jedna od pet trafostanica koliko ih Legrad ima. Eto nas kod Legradske osnovne škole, park. I ministrova hiža. Legračanka, pansion Legrađanka u središtu Legrada, kod crkve. Kod crkve Svetog Trojstva i Legrađanke park, nove klupe, ljeti, divota za odmor. Sveto Trojstvo. Po tome se danas zna i ponosi Legrad.
autobusna stanica u Legradu. Odavde, sada već i danju i noću, autobusne veze sa Koprivnicom, Zagrebom i Varaždinom. Plinska polja u blizini Legrada danas već, s ponosom možemo kazati, ovdje se vadi nafta. Legrad je plinoficiran i to je za sada zaista značajan uspjeh mjesne zajednice. Potkraj 1988. godine izgrađeno je prvih 8 km plinske mreže. Danas već gotovo 90% plinskih instalacija je izgrađeno. Priključeno je oko 200 domaćinstava. Radove je izvodilo društveno poduzeće Komunalac iz Koprivnice. Dakako, kakvi bi to susjedi bili da Legrađani nisu zatražili i dobili dokumentaciju iz Međimurja. Ovo je već nešto sasvim drugo, ovako se oglašavaju zborovi građana. Rekao smo i na ulazu u Legrad, a eto to se također vidi, to je mjesto puno cvijeća i zelenila, ali ne samo na javnim površinama, već i u domaćinstvima. Legrad stoji i postoji stoljećima. Pa eto, stoljetni starac postalo je i dobrovoljno vatrogasno društvo. 1984. godine obilježilo je 100 godina postojanja. Tu se skupila cijela sjeverozapadna Hrvatska. A bilo je i gostiju iz susjedne Mađarske. Dakako, svi oni prošli su ulicama mjesta. Domaćini će svakako sebe prepoznati novim snimkama, a tko zna, možda će neka od ovih kazeta stići u ruke njihovih gostiju iz 1984. godine.
Bošnjačkog naroda uveličalo je 100. obljetnicu postojanja dobrovoljnog vatrogasnog društva Legrad. Kakvo bi to slavlje bilo, a da nema jela i pića? Zato su se pobrinule domaćice iz Legrada i domaćini. Prijatno, ukusno, ugodno, a oni koji su kušali najbolje znaju kako je bilo. Bilo je glazbe, veselja, pjesme. Jedan od gostiju, Martin Sagner, Dudek i njegovi pajdaši. Takve zabavljače i uz dobru volju veselja koliko želite. Nažalost, eto, došlo je i neko drugo vrijeme. 15. rujna 1991. godine, točno u 19 sati i 33 minute snažne detonacije uzbudile su i Legrađane. Bio je to najteži dan u Domovinskom ratu, barem do sada, do vremena kada radim ovaj film, jer granična karaula u Donjoj Dubravi, granična karaula bivše jugoslavenske vojske, razorena je. Uzbudili se Legrađani, došli, htjeli vidjeti o čemu se radi, saznati sve, a eto, jedan od njih čak je to i snimio. Karaula, narodni heroj Florijan Bobić. Bilo je to u vrijeme kada više jugovojska nije imala drugog izlaza, doli položiti oružje, predati se ili učiniti ono što su uradili jugograničari u Donjoj Dubravi. Raznijeli su sve što su mogli, dinamitom i drugim eksplozivnim stvarima. Eto, to je ostalo iza njih. A oni su pobjegli. Pobjegli su preko Mure u Mađarsku. Sa šljema skinuta je petokraka, oznake, registarske oznake sa automobila ondašnjeg komandira karaule Florijan Bobić kod Donje Dubrave. Za one koji nisu bili ovdje, koji nisu bili prisutni, ove snimke dovoljno rječito i zorno govore kako je to bilo 15. rujna 1991. godine na graničnoj karauli kod Donje Dubrave, koja je prva od tri granične karaule u Međimurskom kraju bila osvojena od hrvatske vojske. Eto, to su ostaci na koje se naišlo kod Donje Dubrave. A i sami Legrađani daju prinos Domovinskom ratu i oslobođenju Hrvatske. Ne samo
što se nalaze na ratištima, na bojištima, nego je to i u samom mjestu osmatračnica, to je služba motrenja i obavješćivanja. Dakako, na mjestu s kojeg se najbolje vidi sve što se približava, što se miče, dakle sve ono što može biti korisno za obranu. Legrad ima i bogatu sportsku tradiciju. Nogometni klub Graničar djeluje već gotovo 70 godina. Dakako, ne treba čuditi zašto naziv Graničar, ta nalazi se na granici. Sada u ratnim uvjetima i ratna liga. Naime, nogometni klub Graničar nastupa u regionalnoj ligi zajednice općine Bjelovar, međutim, rat je prekinuo redovno natjecanje. Igraju se prijateljske utakmice, turniri. U Legrad dolaze naši poznati klubovi. Bio je tu Osijek, bilo je i drugih. A eto, snimili smo kadrove s prijateljske utakmice između Graničara i hrvatskog prvoligaša Varteksa iz Varaždina. Pogledajte. Nogometni klub Graničar već gotovo 20 godina priređuje ljetnu ligu malog nogometa. Igra se kao memorijal Željka Mešnjaka, pokojnog nogometaša Graničara. To popularno nogometno natjecanje svake godine ljeti okuplja klubove iz Međimurja i Podravskog kraja. Uvijek gledalaca koliko može primiti ovo igralište. Zanimanje i nogometaša, dakle nogometnih klubova, ali i publike veliko je. No međutim, jedna zanimljivost. Ma gotovo svake godine kad se igra finale, kiša.
Tako je bilo i prošle godine, 1991. s kojeg su kadrovi. To su kadrovi s finala memorijala Željka Mešnjaka iz prošle godine. Ljeto, vrijeme odmora, doduše i poslova. Drava, blizina Mure, dakako to omogućuje stanovnicima Legrada da se okrijepe u hladnoj vodi. I dok jedni brčkaju u vodi, drugi rade. Skuplja se sjeno. A za okripu bučka zna se ne s vodom, već s vinom. Sjeno se mora okrenuti, sušiti. Eto, u to doba cvate i uljana repica. I to uljana repica na bivšoj gmajni u Malom Pažutu. Traktor, prijevozno sredstvo. No, ovo je već nešto sasvim drugo. Prskanje, špricanje po našem. Krumpira protiv krumpirove zlatice. Pažutu, farma svinja. Bila je to društvena farma. Kao i mnoge u mnogim krajima, bila je prepuštena propadanju. Danas obitelj Petra i Katarine Delić uzgajaju tove svinje. Kooperanti su Podravke iz Koprivnice. Fizišu sije se šećerna repa. Ovo je deponij te industrijske biljke koja ide u tvornicu šećera u Virovitici. A polja pod pšenicom. Sjetva je obavljena. Pšenica treba prezimiti, a zna se, doći će i žetva. To je na gmajni Vajkek. A u polju i voćnjak.
Osnivali su Legrađani svoje Gorice u Mađarskoj na Legradskoj gori. Međutim, vremena su se mijenjala, ostali su bez njih, ali ne žele ostati bez vina. Na Kurovečkom bregu novi vinogradi. Ne novi zbog toga što bi bile nove sorte. Novi zbog toga jer ih održavaju i imaju vina. Zaista divan ugođaj na Kulovečkom bregu u Legradskim vinogradima. I kao svaki drugi vinogradar, eto, i tu se bere, potom treba nešto i prizalogajiti, pa popiti, pa zapjevati i radovati se vlastitoj berbi i kasnije vlastitom vinu. Legradskim goricama ima i kestena. Kakva bi to berba bila, a da se kesten odmah i ne peče i da kako potom zalije dobrim vinom. Iz vinograda ponovo u polje. Zdenec. Doduše, trebalo bi ga očistiti pa bi služio svojoj namjeni. Turske tikve. A kukuruz još uvijek dosta često bere se, kao i nekad, ručno, u plahtu. Zar treba govoriti nakon što je ubran, dopremljen u dvorište, kukuruz se trebi. Uz pomoć tehnike, uz pomoć elevatora, pokretne vrpce. Eto, čuvar kukuruza, kuruze.
i mehanizacija je stigla, bere se i strojno kukuruz. Međutim, eto i jednog savršenijeg stroja koji već ima bunker u kojeg se utovaruje kukuruz. Sve radi tehnika. Iz bunkera na prikolicu, a potom kući u domaćinstvo. Na legradska kukuruzišta stigao je i kombajn. Kombajnirane kukuruza, kombajner Ivan Lakić, naš sugrađanin iz Legrada. Nažalost, to što ima Ivan Korontoš Jani, sad je već zanimljivost. Njegov konj. Kažemo, nažalost, jedini konj u Legradu koji se još uvijek koristi za poljoprivredne radove. Nekoć, još ne tako davno, cijela Europa je znala za teškog međimurskog konja kakav bi ovaj mogao biti. Danas, eto, ovaj Korontošev konj predstavlja zanimljivost Legrada, jedini je. Nedaleko Legrada, karaula bivše vojske. Nažalost, propada već 20 godina. Bilo je pokušaj da bude dječji vrtić u njoj ili nešto drugo, ali sudbina je neizvjesna. I dalje propada.
šetnju katastarskom općinom Legrad počinjemo u Šloprovu, predjelu gdje je bila prva šudrana, odakle je odvožen šljunak za asfaltiranje Legrada. Libanovec na Dravi. Raj za ribiče, ribolovce, ali i lovce. Je gnježdje, nekoć Kotorska, šuder graba. Danas separacija šljunka i pjeska. Keter, praonica vagona nekada i dezinfekcija vagona. Katastarska općina Legrad dopire i do Šoderice, mogli smo kazati do Podravskog mora. Šoderica, zasigurno najpoznatiji rekreacijski centar u sjevernoj Hrvatskoj. Tu dolaze svi, ne samo Legrađani, Koprivničanci, dolaze Bjelovarčani, Križevčani, Međimurci. Koprivničko poduzeće Izvor mnogo je uradilo i ima podosta svojih objekata upravo na Šoderici. Tu su restorani. Čamci i druga plovila za one koji ljeti dolaze, kupaju se i žele odmor. Oko Šoderice, koja je desetak kilometara udaljena od Legrada, i novi dio Lazine.
U samom središtu Legrada, a kako drugčije da se zove Legrađanka, pansion koji posluje u sklopu poduzeća Izvor Grozd iz Koprivnice. Za ljetnu sezonu ideja zaista odlična. Montažna kućica, montažna drvena kućica koja tako divno pristaje uz prostor pored parka. Njezin autor je Stjepan Ružić iz Velikog Otoka. A ove pletene dijelove izradili su i izrađuju Suzana i Stjepan Cenko iz Legrada. Ima se što vidjeti i diviti umijeću Cenkovih, jer zaista isplesti ovakve predmete i ovakve plohe treba znati, treba imati volje, ali Boga mi i uložiti poprilično truda. Kad je već kućica, kad već dolaze gosti, tada ih treba i pogostiti. Ljeti u sezoni janjetina u Legrađanki. Ali i ostali specijaliteti koje pansion Legrađanka nudi u svojoj kuhinji. Malo je i većih mjesta od Legrada gdje je ponuda jelom tako dobra i tako raznovrsna kao u Legrađanki. U kućici koja je već na svom mjestu i upravnik Vlado Sabolić. Ne ovaj s čašom, već ovaj koji toči. I drugi stalni gosti. Ali, rekao smo, janjetina se jede samo u određeno vrijeme godine. Međutim, kakvi bi bili Podravci, a da nema prasetine, svinjetine. Ovaj primjerak je težio nešto više od 250 kila. A kad su kolinje, zna se. Svinju treba poharati. Potom, dakako, očistiti. A vidjet ćete, na kraju će završiti, a gdje li drugdje doli na Galgama.
Posao mesara, mesariju, obavio je Stjepan Ružić. I to ne samo ovaj rutinski ili prvi dio posla. On je spravljao i sve ono što se od svinjskog mesa pravi, uključujući i čurke, krvavice, kako vam više odgovara, nije bitan naziv, doli njihov ukus. Legračanka tradicionalno priređuje slavlje Vincikovog u povodu prvog rezanja trsja. Prošle godine tu je bio i čuveni Nikola Novosel Miškec, a ovo su i kumovi. Zibi poslije Vincekovog Fašnik. A eto u Legradu i dječji Fašnik. Djeca iz dječjeg vrtića i osnovne škole formiraju povorku
izrađuje maske i u njima ubimo hod ulicama Legrada do terase Legrađanke. Na terasi Legrađanke završnica. Bila je to jedna lijepa i ugodna za djecu posebice radosna igra. Tu na terasi Legrađanke basketbal, dječji basketbal i dakako biranje najbolje, najljepše, najoriginalnije maske. A djeca, imaš tu, pogledajte. Bio je ono malo čas dječji fašnik, a odrasli u Kotoribi. Legrađani su ranije tradicionalno sudjelovali na međimurskom fašniku u Čakovcu. Kako ga ovaj put nije bilo, pošli su u Kotoribu. Bili su u znaku riba. A sirenu, ribu, sirenu, ženu, ribu su doveli čak iz Njemačke. Od domaćina zapazili smo braću Kos, Jožu i Željka. U fašničkoj povorci u Kotoribi bilo je svega i svačeg. I Legrađani su dali svoj udio. A to je riba, žena, riba.
u povorci, pašničkoj povorci, razni prizori iz naših života, ali na jedan vedar način gdje nitko nikome ne može zamiriti. Pa su tako, eto, na traktorskim prikolicama bili s jedne strane i oni iz vladajuće stranke koji su iza sebe vukli balvanaše. Kako su gledaoci reagirali na jedne i druge, vidite i sami. Legrađani nisu bili samo u Kotoribi, bili su oni i na pašniku u Koprivnici. No, pogledajmo njihovu izložbu, njihovo predstavljanje u Kotoribi. Kako to običaj nalažu, zna se, tog gnjusnog pašnika treba zapaliti i spaliti. Izbor najljepše maske organiziran je i u pansionu Legrađanka. Prepuštam vam da sami vidite kakav je ugođaj bio, kakve su maske bile, no odmah da kažemo, čak i izuzetno vrijedne nagrade za najoriginalnije maske. Prva nagrada, namještaj pletarstva iz Legrada, vrijednost 1000 njemačkih maraka. Druga nagrada, izlet u Mađarsku za dvije osobe i to na 3 dana. Treća nagrada, večera za 6 osoba. Legradskom maskenbalu na izboru najoriginalnije maske pobjedio je Stipe Mesić iz Mlađih dana, kao što vidite napisano je, a u njega je bio preodjeven, maskiran upravo autor ove emisije Ivo Vurušić.
studentska himna Gaudeamus igitur i okupljanje u školi. To je uobičajeno prilikom svakog okupljanja maturanata. Ovo je jedna skupina, jedna generacija koja je u Legrađanki slavila 20 godina mature. To je jedan od sadržaja koje nudi pansion Legrađanka u Legradu. Kako prvo okupljanje generacije u školi, potom dolazak na terasu, fotografiranje, zajedničko zasjećanje i na ove dane, a potom program kakav je već uobičajen. Sami uređuju odnose i raspoloženje onako kako im odgovara, a ovdje se zaista ugodno osjećaju. A ukupnom ugođaju doprinosi i kuhinja i šefica kuhinje u Legrađanki Đurđa, jer oni pripremaju za svoje goste zaista izvrsno pripremljene najrazličitije specijalitete. Gosti ponekad, kao i ovaj put, u vlastitoj režiji i s vlastitom glazbom. Tu je ples. Među onima koji su u ovoj generaciji bili je i glavni animator ovih zabava, Vlado Sabolić. Amatorne zabave samo su dio iz programa, bogatog programa kojeg nudi Legrađanka, u kojoj se priređuju svadbe, ručkovi za razne prigode, a na kraju krajeva i smještaj. Kako bi to staro nasilje bilo, a da nema starih zanata? Jedan od najstarijih zanatlija, ne po godinama, već po onome što obavlja, je Josip Meštrović, postolar, cipelar, šušter, već kako tko to zove. Vremena su takva da zaista malo tko i može stalno obnavljati obuću novim cipelama. Potrebno je i ono što je barem malo dotrajalo ili što je oštećeno popraviti i nositi ukoliko je to još ikako moguće. A to radi Josip Meštrović u Legradu. I strojem i rukama. Međutim, s obzirom da se radi, da tako kažemo, o ručnom radu, vidite i sami, on upravlja svojim strojem i rukom i na nožni pogon bez primjene suvremene tehnike. Čini nam se da smo u pravu. Umjesto da neki stari zanati odumiru, bojimo se da će oni tek sada saživjeti, kao što je to kod Josipa Meštrovića, postolara u Legradu. A koristimo eto prigodu, kad smo već kod našeg postolara, da svi zavirimo i u njegovo dvorište. Kažu, voliš se, ali pod navodnicima ko pas i mačka. Međutim, ovo je zaista životinska idila. Gledajte i divite se da i pas i mačka mogu živjeti u slozi.
i ljubavi. A među onima koji su također u rubrici Stari zanata, eto i pilara drva Ivana Mikeca Jančija. Godinama on radi taj posao i ovdje također, kao i kod maloprijašnjeg našeg starog zanatlije, tehnika je prije za muzej nego li za ovo naše, nazovemo ga, atomsko doba. Međutim, ovo još uvijek dobro služi, u što je Ivan Mikec Janči uvjerio sve one kojima je pilio drva, bez obzira na to što se u Legradu možemo pohvaliti da u domaćinstvima imamo i plin. Stroj za muzej, ali još uvijek vrlo praktičan i uporabljiv za ove naše dane, posebice za zimski, osiguravanje zimskog ogrijeva. Janči je, kao što vidite, majstor na svom stroju, sam ga održava, sam upravlja njime i sam obavlja posao koji itekako dobro dođe u ove dane. A sljedeći naš stari zanatlija, rekao smo već, kad kažemo zanatlija stari, tada ne mislimo na onog tko to obavlja, je dimnjačar. Dimnjačar kojeg, kad vidite, uhvatite se za prvi gumb kojeg imate na svom odjelu, Josip Zidarić iz Sudovca. 2 godine već čisti legradske dimnjake. Gdje su drva, gdje je ugljena, tamo je potrebno očistiti dimnjak, a majstor Josip Zidarić to zaista dobro radi, tako kažu oni koji su koristili njegove usluge. A njemu to nije teško, jer Legrad srećom nema visokih solitera. Prema tome i visine na kojima Zidarić radi i nisu takve da bi bile baš naročito opasne. Dok je ogrijeva bilo koje vrste, dotle će trebati i dimnjačara. Jasno, nakon što se posao obavi, uslugu je potrebno i platiti. Čini nam se da je ovo obračun nasred puta. Odnedavno Legrad ima i svoju banku. To je poslovnica Koprivničke Podravske banke. Poslovnica u kojoj se obavljaju svi bankarski poslovi za građane. Smještena je pri recepciji Legrađanke, gdje inače radi recepcionerka Zdenka. Iako u malom prostoru, Podravska banka je opremljena računarima
tako da usluge obavlja brzo i djelotvorno. Zanimljivo je spomenuti da je ovo samo privremen smještaj Podravske banke u Legrađanki. Naime, svi u Legradu očekuju da se dovrši izgradnja novog poslovnog centra gdje će biti i prostor za banku, ali i za druge poslovne sadržaje. Najznačajnija tvrtka društvenog sektora u Legradu, tvornica Pletarstvo. Pletarstvo posluje u sklopu velikog sustava Podravke iz Koprivnice. Smještena je tvornica Pletarstvo u predjelu Fizeš. Za sirovinu ima svoje vlastite plantaže vrbove šibe. Naporan je posao već od same sadnje, samog skupljanja i obrade vrbove šibe. Međutim, tu brojne obitelji zarađuju svoj kruh. Pletarstvo ima čak oko 2000 kooperanata. Uskoro ćemo u ovom našem videofilmu vidjeti što se sve od vrbovog šiblja može napraviti i čime je pletarstvo poznato ne samo u našoj domovini, već, slobodno smo kazati, gotovo u cijelom svijetu. Ovo je namještaj, pleten namještaj, izrađen u pletarstvu. Ima ga i za sobe, i za dnevni boravak, i za ugostiteljske objekte, ima ga i za praktičnu namjenu. Mnogi od tih proizvoda su unikat, dakle jedinstveni ili bolje rečeno jedini za onog koga je nabavio. Vrlo je teško da se rukom izradi nešto što se ponavlja. Vidjeli ste nastup legradskog pletarstva na izložbi u Koprivnici, no pletarstvo je bilo zastupljeno i predstavilo se svojim proizvodima i na novogodišnjem sajmu u Rijeci. Mnogo bi se moglo govoriti o pletarstvu, o čemu su nam govorili Ranko Tišljarić, direktor i Zvonko Čanji, tehnički direktor. Međutim, o njihovim proizvodima najbolje kazuje slika. Autolimarija i termolakirnica Nestić, Vladimira Nestića. Autolimarija i termolakirnica Vladimira Nestića u Legradu nudi mjestimične i kompletne reparature vozila. Obavlja popravke na metalik bojama. Osigurava preko 130.000 tonova različitih boja za sva evropska i japanska vozila.
osobito zanimljivo za vlasnike vozila je da se ovdje radovi obavljaju prema zapisnicima osiguravajućih zavoda Triglav i Croatia. Iako još u do kraja nedovršenom prostoru, Vladimir Nestić u svojoj radionici obavlja izuzetno kvalitetno sve vrste radova na automobilima kada je riječ o limariji i bojanju. Radionica za uzor, opremljena potrebnim alatima, uredno svaki predmet na svom mjestu. Rekao smo čak 130.000, više od 130.000 tonova različitih boja za sva europska i japanska vozila. A kada obavlja posao, tada neoštećene dijelove automobila zaštićuje. Ovo nema veze s radionicom Vladimira Nestića, ali zna se dobar domaćin. Također novo u Legradu, videoteka Marina, vlasnika Dražena Kuzmića. Eto, Dražen dolazi na svoje radno mjesto iz svog automobila, najstarijeg tipa Škode, živućeg tipa Škode u sjeverozapadnoj Hrvatski, koji je stariji od njega. Rekao smo, prva videoteka u Legradu. Dolazi ljudi i nabavljaju, posuđuju, zamjenjuju videokazete. To je inače Draženu Kuzmiću dopunska djelatnost. Svaki korisnik videoteke bilježi se u kartoteku kao u knjižnici. U videoteci Marina bogat, veliki izbor filmova, videokazeta svih žanrova. Dolaze i mladi i stariji. Dražen je proširio prostor, lijepo ga suvremeno uredio, tako da zaista ima pregled svatko tko što traži. Ovdje postoji ekran, tako da se ono može provjeriti i kvaliteta videokazeta. Ive Lole Ribara 122A, Dijana Dominić, frizerski salon Dina.
Marijana je svoj frizerski salon uredila u obiteljskoj kući svojih roditelja. U zaista ukusno uređenom prostoru, malom, ali funkcionalnom. Ovdje ima mjesta i za one koji dolaze i čekaju, i za one koji, da tako kažemo, dolaze na obradu svojih frizura kod Dijane Dominić u frizerski salon Dina. Iako na ovom našem filmu imamo isključivo ženske mušterije, u Dini usluge pružaju i muškim mušterijama. Nismo stručnjaci za frizeraj, ali vidite i sami, bolje od nas, razumijete se bolje od nas, počinje pranjem kose ukoliko to želite, potom sušenje, feniranje, a onda već prema izboru, prema izgledu, kako tko poželi. Dijana Dominić svima je na usluzi. U njenom salonu postoje katalozi gdje se i u zadnji čas može odabrati neki novi tip, moderni tip frizure za svakog prema njegovom odabiru. Frizerski salon Dina u Legradu, u obiteljskoj kući, u ulici Ive Lole Ribara 122A, a ukoliko vam je to lakše, možete uslugu naručiti i na telefon 835 009. Frizerski salon Dina uvijek vam je na usluzi. Predjelu ulice Pete Fišanora, u Novoj ulici, u dograđenoj obiteljskoj kući ili
kako je svi bolje poznaju u Aleji Oraha, je kuća i radnja Ivana Horvata Lukeca. To je privatna radnja instalacije, specijalizirana za plinske instalacije i centralno grijanje. Ivan Horvat Lukec jedan je od onih koji je značajno doprinio plinofikaciji Legrada, jer i on je izvodio plinske instalacije. A za obavljanje svog posla, koji se pretežno odvija na terenu, on ima terensko vozilo, kombi vozilo marke Mercedes. I tako majstor, opremljen u radnu odoru, sjeda u vozilo i odlazi na posao. Odlazi obaviti usluge već kako kome treba. Dolazi na poziv na telefon 835-138. Majstor Horvat već misli na budućnost. Njegov sin Robert školuje se, sad već to možemo kazati, u inozemstvu, u Mariboru u Sloveniji, i to školuje se u metalskoj struci. Tko zna, ili najvjerojatnije, danas sutra naslijedit će svog oca. Otac i sin zajedno odlaze u kontrolu plinskih brojila, koja ujedno i održavaju i servisiraju. U instalacijama obavljaju poslove na instalacijama i uređajima centralnog grijanja. Vidi se po slici zaista estetski, a što je osobito značajno, primjenjuju se najkvalitetnije bakrene cijevi. A Ivan Horvat radi za u svijetu poznatu tvrtku Vaillant, poznatu i priznatu uz zaista visoku garanciju kvalitete i trajnosti. Majstor Horvat sam kaže i on garantira, Vaillant je najbolji. Sami, tvrtka Vaillant i majstor Ivan Horvat. U privatnoj tvrtki instalacije u Legradu sami izrađuju zidane peći. Međutim, kada ih vidite kako su divno obložene keramikom, kako estetski lijepo izgledaju, ne bi se ni pomislili da je to njihov proizvod. To treba vidjeti,
ali još prije nabaviti i iskušati. To je najbolja garancija kvalitete tvrtke instalacije Ivana Horvata iz Legrada. Trgovinu Legrada obogatila je Irinka, prodavnica obuće, tekstila, galanterije. Smještena je u ulici Kralja Tomislava. Vlasnica je Irena Meštrović. O onom što Irena Meštrović prodaje u svom dućanu, nije potrebno suviše govoriti, to je vidljivo, to se vidi. I uvijek je pravilo u trgovini, treba doći, vidjeti, pogledati, pa ukoliko nam se nešto svidi, i kupiti. Ovdje su veliki izbor obuće, odjevnih predmeta, a vlasnica Irena uvijek na usluzi. I dok smo bili u posjeti dućanu Irinka u Legradu, u zgradi u kojoj je prodavnica smještena, eto, naišli smo i na Gabrielu Leffler, koja je interesantna po nečem drugom, ne po trgovini. Mogli bismo kazati da ona njeguje pravi mali botanički vrt u kući. Gospođa Gabriela uzgaja brojne vrste raznovrsnog ukrasnog bilja, a osobito je zanimljiva palma. Palma koja je već sada doživjela 35 godina, možemo kazati, života. Možda usput da kažemo i još jednu zanimljivost. Naime, vlasnica dućana Irinka Irena Meštrović uspješno svira u crkvi na Oruljama. A u ovom botaničkom vrtu snimano prije Božića i božićna pšenica. Stolarska radnja Žumer u Legradu liče na temelju dugogodišnje stolarske tradicije obitelji Habek. Tradicija koja se prenosi sa koljena na koljeno, a zasniva se na stolarskoj radnji Žumer. Zadržava gotovo već zaboravljenu profinjenost i preciznost u izradi stolarskih proizvoda, što uz pravilan odabir kvalitetnog drveta kao rezultat daje finalne proizvode visoke kvalitete na koje, osim toga, dobivate dugogodišnju garanciju. Tvrtka Žumer izrađuje građevinsku stolariju, balkonske i vrtne ograde, stepeništa, razne drvotokarske proizvode, namještaj, police, uređuje poslovne i stambene prostore, obavlja montažu gotovih proizvoda. Dakako, poslije svega toga, tvrtka Žumer
Preporučavam se. U stolarskoj radnji Žumer, vlasništvo Marijana Habeka, suvlasnici su otac Vladimir i brat Miroslav. Otac Vladimir dugo godina radio je u Austriji, a svoje bogato iskustvo sada i znanje također sada prenosi na svoje sinove. Solarskoj radnji Žumer, prikazat ću vam i nešto što su oni napravili ovdje u Legradu. Uredili su unutrašnjost novodograđenog prostora u lovačkom domu. Sve što je drveno, po zidovima, na podu i stropovima, djelo je ovih ljudi iz stolarske radnje Žumer. Zidovi obloženi lamperijom. Njihov su proizvod vrata i sve ostalo što je drvenarija u dograđenom dijelu lovačkog doma u kojem se inače okupljaju lovci, a ovdje su vlasnici i suvlasnici tvrtke Žumer, tko zna možda na obračunu obavljenog posla. Rekao smo da kod Žumera možete naručiti i sve ono što vam je potrebno u vašim vlastitim domovima, od oblaganja podova do tavanskih stanova. Podove klasičnim načinom, drveni podovi na utor i pero, a tavanske stanove također na klasičan način. Mlađima svijet ostaje, kažu. Pa smo eto i mi u našem videofilmu o Legradu svratili u osnovnu školu i dječji vrtić u Legradu. Svake školske godine na njenom završetku u osnovnoj školi Legrad priređuje se izložba radova učenika. Zaista lijepe stvari koje treba pogledati, vidjeti, upamtiti, tko zna kakvi će umjetnici, majstori iza ovih radova danas sutra stasati. Uzgred samo da kažemo, osnovna škola u Legradu ima i svoja područna odjeljenja, područne škole u Đelekovcu, Velikom Otoku, Ibrijovcu i Podravskoj Selnici. Thank you.
I dok smo još uvijek slikom kod radova učenika osnovne škole u Legradu, usput da kažemo, škola još donedavno ložila je na drvo na klasičan način, međutim, samo doprinosom Legrađana uređeno je centralno grijanje, da kako o tome ne treba pričati kakve su to nove pogodnosti, koliko je to neuporedivo ugodnije nego li je bilo prije. Na kraju školske godine izložba dječjih radova, učeničkih radova, a na kraju kalendarske godine Djed Mraz. Ovaj put stigao je u Legradsku osnovnu školu na romobilu, godinu dana prije toga na koturaljkama. I tako bilo je tu veselja, radosti, koju su djeca priredila Djedu Mrazu, a on njima. Zanimljivo je spomenuti, a i ponosimo se time, da su ovaj put među đacima osnovne škole Legrad bila i djeca prognanika. Neka, ako već ne mogu biti kod svojih domova, u svojim kućama, u svojim obiteljskim kućama, osjete radost dolaska Djeda Mraza sa svojim vršnjacima u Legradskoj osnovnoj školi. U programu su sudjelovala i djeca iz dječjeg vrtića, kao i đaci nižih i viših razreda, a posebna priredba priređena je u dječjem vrtiću u Legradu.